Krećemo dalje s našim mentorskim danom. Slijedi Marica Brzica koja će nam svojim predavanjem demonstrirati kako jasno postaviti ciljeve, potaknuti aktivno sudjelovanje učenika te efikasno integrirati tehnologiju u e projekt. Naravno, s jednim osobitim naglaskom na praktičnim koracima popunjavanja prijava za nacionalnu oznaku kvalitete te na uvjetima za dobivanje europske oznake kvalitete. Čujemo vas, vidimo vas, to vidimo vas, još, još, vas ne čujemo, dobar dan. Dobar evo, dan, dobar. Uh, Prepuštam vam riječ i želim vam sve najbolje u vašem predavanju. Uh, zahvaljujem od srca, nadam se da će biti sve u redu s vezom. Uh, evo, bliži se kraj nastavne godine, a s time nam dolaze rokovi na razno razne naše obaveze. A jedan od rokova je svakako i prijava e-twinning projekata na oznaku kvalitete, nacionalnu oznaku kvalitete, pa sam smatrala da je zgodno možda pokazati koje korake odraditi da bi se efikasno odradila prijava za nacionalnu oznaku kvalitete, naravno sa osvrtom koje sve aktivnosti odraditi i što sve vaš projekt mora imati. Još su nešto malo manje od tri tjedna nastave i uspijemo još svi mi odraditi neke aktivnosti sa našim učenicima. Pa ako nakon mog predavanja zaključite da nešto niste inkomponirali u vaše projekte, ima još vremena, nije kasno, potičem vas da to odradite jer ako radite bilo koji je projekt a ne pošaljete zahtjev za nacionalnu oznaku kvalitete mislim da je šteta jer je to u stvari kruna vašeg rada i zalaganja i nekako to je posebno lijep posjećaj kad na kraju dobijete potvrdu digitalnu potvrdu kvalitete vašeg rada naravno evo dok ja dijelim ekran možda neki od vas i nisu se još usudili baviti efeinim projektima potičem ih da krenete to se vam vrata u svijet te projekte učenici vole vrlo ih lako ukomponirate u vaš nastavni proces nadopunjujete se i oživljujete u stvari nastavu i budite one učenike koji možda nisu motivirani za rad kao što je kolegica najavila, prikazat ću vam znači glavne elemente svakog projekta, platformu na kojoj se vode ti e projekti. Ako ste početnik, najbolje se pridružiti nekom projektu koji je onako sličan vašim, vašem kurikulumu, vašem giku, vašim učenicima. U stvari tražite projekte u kojim se najbolje nalaze vaši učenici. Ima dvije godine smo prešli na novu platformu koja nam je činila prošle godine jako velike probleme i rijetki su uspjeli u stvari odraditi, dokumentirati svoje korake na toj platformi. I prijaviti projekte za nacionalno oznaku kvalitete, no isplatilo se, isplatilo se. Danas tvrdim da je ta platforma jako dobra, puno je brža. Nema nekih problema što se tiče postavljanja materijala. A ako nađete dobar projekt, odnosno projekt u kojem se vaši učenici nalaze. A autori su ti koji kvalitetno vode i mentoriraju tim projektom, u stvari na kraju svega, na kraju cijele priče ćete osjetiti zadovoljstvo. Ja sam vama stavila poveznicu na ovu prezentaciju u četka je želite zadržati. Ima tu nekoliko jako važnih poveznica. Ja ću se povremeno vraćati na, u tu prezentaciju, no mislim da je puno bolje pokazati na samoj platformi gdje što napraviti kako i u stvari koji su glavni koraci. Skraćen naziv naše platforme je popularno ESEP i kad to ukucate u adresnu traku, vrlo lako dođete do te prve poveznice koja vas vodi na platformu za vođenje e twinning projekata, kao i nekih ostalih Erasmus kuseva, ali recimo da je naglasak ovog predavanja u stvari prijava e projekata za dobivanje nacionalne oznake kvalitete a zatim dalje i europske oznake kvalitete ja sam trenutno ovdje ulogirana vidite tu moj korisnički profil moje ime i prezime Registracija ide jako lagano. Ako nikad niste bili na ovoj platformi, prvi put idete na registrirajte se, određivate sami koji ćete mail staviti, koju lozinku, ali pripazite, ako ste imali profil na onoj staroj platformi, na starom twinspace Potrudite se da se prijavite istim, istim mailom. Lozinka nije toliko važna koliko me da bi vam se povezali podaci i projekti koje ste nekoć davno odradili na toj platformi. Kad krenete ovdje s ovim početničkim sučeljem, uglavnom vam sve piše na engleski, pri čemu vi možete prebaciti tu vašu platformu na hrvatski ako vam je draže i ako se dobro ne snalazite na engleski jezik. Znači jednostavno u vrhu ovdje gdje je jezik, piše vam da možete promijeniti u stvari jezik, pri čemu meni ovdje, ako ja sad kliknem prevedi na hrvatski, on će meni prevesti one ključne dijelove mog sučelja na hrvatski. Nema tu nekih velikih problema, lako se vladati i sa engleskim, jer je dosta onako intuitivno i dječi su koji se jako često provlače kroz sve naše projektne aktivnosti, pa u globalu ja rijetko kad sebi prevodim platformu na hrvatski. U svakom slučaju, početno sučelje možda izgleda malo onako nespretno i koji prvi put tu možda ne zna što se tu nalazi, gdje krenuti, što napraviti. U ovoj plavoj traci postaju izvodnici. Znači, vi možete proučavati izvodnike, ja neću previše detaljno prolaziti kroz platformu. To bi bio webinar sa nekom drugom temom, da vam pokažem sve elemente, kako se radi, kako se umeću slike... Ja bih radije prošla jedan brzi pregled da znate na kojim mjestima što napraviti, gdje se što nalazi, koji su ključni koraci za kreiranje jednog uspješnog projekta i kako na kraju prijaviti projekt za oznaku kvalitete. Inače, rok ove godine za prijavu je 36. što znači da stvarno imamo vremena i da smo na vrijeme krenuli s ovom temom. U plavoj traci je izbornik. U ovom izborniku imate priču o EZ platformi, imate priču o profesionalnom razvoju, tu možete birati razne tečajeve, seminare, internetske događanja, konferencije, kao što je bilo i na staroj platformi, samo ovdje se puno lakše uključiti nego na staroj, na staroj, je, je baš u vrijeme otvaranja neke edukacije trebalo biti baš u to vrijeme ući, kliknuti prijavice, ući u sobu, inače ne bi mogli ući u sobu. Ovdje nije to tako komplicirano i stvarno se zgodno profesionalno usavršavati. Također, u ovom trećem od desna na lijevo, priznavanje, ako ovdje kliknete, ovdje su vam nabrojene sve moguće nagrade, koje može dobiti vaš projekt, Edwinning projekt, vaša škola i tako dalje. A ja ću se danas osvrnuti jezik, nas sve čeka sad tijekom ovog mjeseca do kraja ovog mjeseca, a to je ova Edwinningova nacionalna oznaka kvalitete, a zatim i europska oznaka kvalitete. Da bi uopće našli projekte, da bi našli osobe na EZ platformi, idete na ovu predzadnju stavku, odnosno nova izbornik koji se zove umrežavanje. Evo vidite kako je on brzo promijenio hrvatski jezik u engleski, pa promijeni sam engleski u hrvatski, jer kad vi krenete na neku drugu katicu, on se prevrati na svoj e, matični jezik engleski, pa se sjeti da ste vi to preveli na hrvatski i vrati vam. E, s tim nema nekih velikih problema, uvijek se možete ovdje vratiti na engleski jezik u svakom slučaju ovdje tražite osobe i projekte koji su vam interesantni. Ipak mislim da je najbolje krenuti u projekt sa osobama koje poznajete osobno ili virtualno osobe za koje znate da odrađuju projekte e-twinning, da su autori, da su uspješni, da rade sa sličnim uzrastom kao i vi i mislim da je najbolje se javiti osobno toj osobi zamoli da vas se uključi u projekt. Ako ovdje nidete istraživati, tu je more projekata, more ljudi, preveliki je broj svega toga, izgubite se u šumi, uđete u neki projekt i nakon dva mjeseca zaključite da to nije za vas, da se ništa ne radi, da autori nisu ažurni u stvari izgubite dva mjeseca svoga rada na ništa. Znači, moj savjet, pratite, razgovarajte, kada idete po slučajnim usavršavanjima, kada idete na kavu sa kolegama, pričajte s kim se surađuje, što se radi, na taj način birajte projekte, jer vam oni kreću, evo ja sam sad nedavno sa jednom kolegicom pokrenula projekt kojeg ćemo razvijati tijekom ljeta i u devetim mjesec ćemo ozbiljno krenuti s radom. Znači, sad tijekom ljeta vam se otvaraju projekti i kroz 9. mjesec pratite što se događa, raspitajte se i nađite projekte. U svakom slučaju, ovdje gdje pišu ljudi ili osobe, tu se nalazu sve osobe koje su na e platformi. Kao što vidite ima ih skoro 160.000, jako teško ih je naći, ali po tražilici ukucajte ovdje, najbolje je prezime ukucat i onda nađete osobu koja vama odgovara zbog čega je to važno da bi vas netko pozvao u projekt mora vam biti kontakt na ezepu slično kao što su naše društvene mreže facebook instagram svi koji vas prate ili postanu prijatelji u stvari mogu surađivati s vama vidjeti vaše objave i tako dalje znači da bi vas netko mogao pozvati u vaš projekt vi morate ustvari naći tu osobu i poslati mu zahtjev za kontakt. Evo recimo ja ću sad ovdje nasumično, nije uopće važno, ne mislim poslati kolegici iz Bugarske e, poziv za kontakt, ali recimo da je ona autor nekog projekta koji me interesira, ja je nađem tu pomoću tražilice, kliknem, Vidim da ona ima 39 kontakata, možete vidjeti odakle je, u koje projekte ima, evo ima samo jedan projekt i ja ovdje samo kliknem dodaj kao kontakt. Znači morate osobi poslati zahtjev da vas doda kao kontakt da bi vas uopće mogli priključiti u vaš projekt. Ovdje kod vašeg profila vam se pojavi žuti kružić, odnosno notifikacija da ste dobili obavijest evo recimo mene je danas kolegica uh, uh, zvala uh, kao kontakt posla mi zahtjev za kontakt i ja sam ga tu prihvatila na primjer da vam pokažem da je to sve tu u notifikacijama jako slično funkcionira kod društvene mreže znači važni su vam umrežavanje tu nalazite osobe nalazite projekte iako za projekte ponavljam najbolje znači pouzdanog autora. Ima jako mnogo naših hrvatskih učitelja koji otvaraju predivne, divne e-twinning projekte, no pazite, projekt otvaraju dvije osobe, dva autora. Ne smiju biti iz iste zemlje ako želite prijaviti projekt za nacionalnu oznaku kvalitete. Pripazite kad tražite projekt da su autori iz različitih zemalja, tako da možete aplicirati za nacionalnu i kasnije Evropsku oznaku kvalitete. Što se tiče ovog zadnjeg izbornika eTwinning, to je mjesto gdje vi sami možete otvoriti svoj projekt. Znači kad kliknete na ovaj izbornik, tu možete otvoriti svoj projekt. On se vrlo jednostavno otvara. I u stvari vi možete unaprijed pripremiti sadržaj ishoda, što se očekuje, plan rada. Ovo ćete malo proučiti ako vas bude zanimalo. Ispunjavate obrazac, pri čemu određujete svoju školu i odmah ovdje navodite ko je vaš autor imenom i prezimenom, iz koje škole je vaš suautor u stvari i ta osoba mora biti u vašim kontaktima dalje naša središnja agencija provjerava te podatke i tom suautoru šalje obavijest da ste ga pozvali u projekt i onda on prihvaća i tako dalje znači vrlo jednostavno na to mjesto otvarate svoj projekt ali ako niste dosad imali svoj projekt savjetujem priključite se u neki učite što sve se radi na koji način kako, kako najbrže najelegantnije sve riješiti i onda otvorite neki svoj projekt osim otvaranja projekta, ovdje vam je jako važna na e-twinningu izbornik u ovom narančastom okviru Moji projekti. Ovo je mjesto, u stvari, meni je trebalo dosta dugo da shvatim, da je ovo najvažnije mjesto. Ovo je mjesto gdje ja kao autor pozivam ljude u projektu, ako želim da te osobe na kraju cijele priče imaju čvrsto usađen taj projekt koji neće nestati u nekom trenutku ažuriranja, već stvarno će imati sve one stavke koje mora imati svaki projekt. Mislim na digitalne stavke, odnosno mnog, ako pozovete ljude na neki drugi način, jako često nemaju gumbić na primjer za prijaviti oznaku kvalitete ili na nekom periodu im nestane taj projekt pa, pa ih vi morate opet zvati u projekt. Znači ovo je mjesto, e-twinning, moji projekti, gdje vi u stvari pozivate osobe u vaš projekt. Evo sad su mi ovo trenutno aktualni projekti ovaj taj koji će ići tek od devetog mjeseca. Ove koji imaju mali simboliče, znači da su već u prošlosti dobivali nacionalne oznake kvalitete, da su već nagrađivani. Ovo mi je potpuno novi projekt i recimo ovaj projekt, ja sam jedna od autora ovog projekta i ovo je mjesto kad ja kliknem, ja vidim da... Imam 160 kolega u ovom projektu i na ovom mjestu ako ste autor pozivate članove. Također na ovom mjestu, na prvom izborniku, vam je mjesto za prijavit se za nacionalnu oznaku kvalitete. Sad mene ovo više zbunjuje ovaj hrvatski jezik, skroz prevodi neobično nego sam navikla, evo vratit ću se na engleski da vidite što piše, kaže e, apliciraj za nagradu ili i tu kad kliknete vi možete aplicirati. Pokazat ću vam poslije, ja sam već popunila tu prijavu ovogodišnju za nacionalnu oznaku kvalitete, zato mi se ona ovdje nalazi, ja ću vam na kraju pokazati, kad vidite od čega se sastoji taj moj projekt, pokazat ću vam kako sam popunila tu prijavu za nacionalnu oznaku kvalitete, vidjet ćete da to nije uopće komplicirano. Znači ova plava traka su izbornici koji se odnose na cjelokupnu EZEP platformu, na sve vaše projekte, mjesto gdje otvarate projekte, gdje tražite osobe, mjesto gdje tražite projekte ako niste uspjeli naći nekoga. Moj prvi projekt je bio takav da sam ga našla ovdje preko tražilice slučajno i stvarno sam imala sreće, autori su bili tuci koji su tako detaljno odradili sve korake. Ja sam nakon jedne godine sve naučila o njih, baš su bili ažurni i odlični. I baš sam pogodila pravi projekt što mi se moglo dogoditi da sam stvarno naišla na krive autore jer ih nisam poznavala i da sam u stvari izgubila cijelu nastavnu godinu na ništa. No, kad vi kreirate svoj projekt, ako ste autor, vama nacionalna služba mora odobriti taj vaš projekt i ako vam odobri priprema vam prostor na ovoj platformi gdje ćete vi dokumentirati rad tijekom projekta. Taj se prostor zove Twin Space. On vam se nalazi ovdje gdje je vaš profil, gdje meni piše Marica Brzica. Ove stavke toliko nisu važne, my profile, ako ćete mijenjati podatke na profilu, ako ste u nekim grupama, tu vam dođu notifikacije. Na no, ovaj my twin space je mjesto, kad ja tu kliknem, tu se pokažu vaši projekti, vidite ovdje, imam aktivne, imam arhivirane, imam zatvorene. Arhivirani su oni koji nikad nisu završeni, koji nikad nisu postali aktivni, pa je služba sama zatvorila nakon što ste neaktivni u projektu šest mjeseci, niko ništa ne objavljuje, arhivira vam služba projekt. I zatvoreni, kad ja odradim jednu nastavnu godinu, kad prijavim za nacionalnu oznaku kvalitete, kad svi partneri dobiju sve oznake, zatvorim projekt i krećem s novim. Znači, meni su ovo trenutno aktivni projekti i ovdje mi se u stvari nalazu, projekti kojima sam ja autor, ali projekti kojima nisam autor, nego sam pozvana kao sudionik. I kad kliknem na bilo koji od ovih projekata, evo opet ću matematika kroz tip i karikaturu, da se pohvalim, ovaj projekt je prošle godine dobio nagradu, Edwinningovu nagradu Komet u kategoriji predmetna nastava, iako je uh, u stvari uh, namijenjen i razrednoj i predmetnoj nastavi srednjoj školi, no ja sam ga prijavila za kategoriju predmetne nastave jer je najveći postotak učenika bilo iz predmetne nastave. U svakom slučaju ušla sam na Twin Space mog projekta. Kad sam ušla na Twin Space, ovo u plavom okviru su i dalje oni izbornici s početne stranice koji se odnose na cijelu EZ platformu. Ako kliknete ovdje bilo gdje, izići ćete sa Space a i opet možete pozivati kolege, tražiti projekte, otvarati projekte i tako no, dalje. Ako želite raditi na vašem projektu, ova zelena traka je mjesto vašeg rada i ove izbornike vam otvara središnja agencija nakon što dopusti, aktivnost vašeg projekta. Znači, kad vi prijavite projekt, opišete što ćete raditi, koliko će trajati, odpražite odobrenje nacionalne službe i treningove službe i onda vam oni formiraju ove izvodnike. Ovaj home je kao mjesto gdje se bilježu aktivnosti svih kolega u projektu koji su nešto radili, ovdje se automatski ispisuju. Vama je najvažniji pages. Pages je mjesto gdje vi u stvari otvarate, dokumentirate sve što vama treba, sve što radite u projektu. U glavnom, autori otvaraju ove izbornike. Ovo se zovu stranice i podstranice. Funkcioniraju poput mapa na oblaku, pri čemu vi imate glavne mape i ako odlučite staviti pod mapu, pojavi vam se ova strelica napadajući izbornik znači predstavljanje učitelja učenika i tako dalje znači ukratko ovaj projekt je takav da u stvari mi na početku školske godine proglasimo javni natječaj javni poziv pri čemu se pozivaju učenici da crtaju stripove i karikature na matematičku temu u tehnici koju god žele da bi shvatili moje stranice samo ćemo ukratko ispričati što mi radimo Tijekom godine skupljamo na pavlete te radove. Kad se dogovorimo, radimo izložbu u školi. Svaka škola na razini škole bira najbolja 3 do 5 rada, što stripovi, što karikature. Smještamo ih u jednu Google tablicu i na kraju projekta organiziramo simulacije Eurosonga. Dvi večeri. Jednu večer biramo najbolje stripove, drugu večer najbolje karikature u sve tri kategorije. Razena, predmetna, nastava srednja škola. Znači svaku večer imamo devet nagrada prva tri mjesta i mi sad ovaj projekt recimo prijavljamo za nacionalnu oznaku kvalitete na što moramo obratiti pažnju moramo obratiti pažnju da obavezno imam negdje nabrojene digitalne alate koje sam koristila koje smo koristili u projektu jako je važna suradnja između učitelja suradnja između učenika. A ta suradnja mora nadilaziti na komunikaciju. Nije to samo ajmo se dogovori, sad ćemo ovo, sad ćemo ono. Već morate imati neke aktivnosti gdje ćete svi raditi nešto. Evo recimo, ovo je isto jedna suradnička aktivnost. Otvorila sam vejklet kolekciju i svako od nas sudionika je unutra stavljao alate koje je koristio, nisam ja napravila kolekciju, već sudionici su ubacivali sudanički alate kako su neke koriste. Zatim morate imati predstavljanje. Evo ja ću vam samo pokazati predstavljanje učenika. Vi ovo možete organizirati kako god želite. Ovo je već uhodani način na koji sam ja navikla već zadnjih njih 4-5 godina od kad se bavim aktivno e-twinningom. Ja sam ugradila Padlet, no ne mora se urađivati padlet jer sam EZEP, sam Twin Space vam ima pločice koje su slične ovom padletu, ima vam Google dokument gdje možete tipkati tekst, lijepiti slike i tako dalje, vi možete koristiti, pokazat ću vam i resurse samog ezepa. Zatim imamo školske timove da se vidi koliko nas je bilo u projektu, tko sve radi. Evo vidite na primjer ovdje čak u ovom projektu je bilo 50 različitih škola što osnovnih što srednjih i otprilike vidjeli ste malo prije 160 sudionika jer u stvari imamo školske timove iz jedne škole na tom projektu radu i učitelji iz matematike, iz informatike, iz povijesti, nekako smo se povezali međupredmetno i surađujemo i stvarno bude to dobro. Što dalje? Obavezno morate imati suglasnost učenika, odnosno suglasnost koju ste dali roditeljima da vaši učenici sudjeluju u projektu, odnosno da ih možete podignuti na ovu platformu da i vaši učenici mogu u ovome sudjelovati. Zatim sljedeća stavka koju morate imati je da pokažete kako ste obilježili, u kako ste učenicima objasnili važnost poštivanja sigurnosti na internetu, poštivanja autorskih prava, GDPR, to je stavka koju morate koja vas se izričito pita za tu stavku i tražu se od vas dokazi ako želite prijaviti projekt za nacionalnu kvalitete. Mi zato svake godine obilježimo dan sigurnijeg interneta i opet smo suradnički popunjavali ovdje parlet i ovo nam je jedan dokaz odličan, a i naravno ova suglasnost učenike je znak da brinemo o učenicima, o GDPR u kad slikamo učenike, slikamo ih leđa ili zamutimo lica i tako dalje. Sve to navedemo u našoj prijavi. Sljedeće što svaki projekt mora imati je diseminaciju projekta. Morate imati dokaze da je svatko od vas diseminirao na raznim razinama projekt i projektne aktivnosti. Evo mi smo opet otvorili veiklet i svako od nas je stavlja, uglavnom su to web stranice škole, neki skupovi, izložbe po školama i tako dalje. Tako da imamo dokaz i jako je dobro ako su radnički, ne pojedinac da nešto popunjava, već baš ovako da otvorite neki digitalni, digitalni alat i da svi u njemu radu i svi popunjavaju stvari potrebne podatke. Sudanja među učiteljima je ovdje zabilježena pomoću online susreta, online meetinga. To je jedna, samo jedan od oblika suradnje, ali naša predstavljanja su oblik suradnje. Birali smo zajedno logo, recimo oblik suradnje, pri čemu logo nismo birali na način da su učenici radili loge, već Obzirom da smo već prošle godine imali predivne karikature, stavili smo sve karikature, pobjedničke karikature u Trisider I ovogodišnji učenici i učitelji su glasali za najbolji rad. I taj najbolji rad od prošle godine je postao logo ovogodišnjeg projekta. Znači, to je taj pobjednički rad. Što još ovdje može, moramo, imat? moramo imati? Moramo imati obavezno sve te aktivnosti pokazane. Morate pokazati kako ste uvrstili u kurikulum vaše aktivnosti, na koji način ste ukomponirali u nastavni proces, kako ste evaluirali vi i vaši partneri i učitelji, kako ste evaluirali taj projekt. To obično na kraju napravimo evaluaciju koju popune učenici, posebno popune učitelji i rezultate se stavu ovdje na pages. Otprilike tako, znači ovako izgleda taj jedan projekt, pri čemu su, imam 22 stranice, to bi rekli da su to mape, a ove koji, stranice koje imaju stranice prema dole, to su podmape. I evo kad sam već ovdje, da vidimo pobjedničke radove e, koji su tu također izloženi. Pobjednički radovi su u vekletu, evo karikature, razredna nastava, Karikature, predmetna nastava, to su povjednički radovi. Učenici dobivaju zahvalnice na svoje ime i prezime koje opet mi svi zajedno popunjavamo. Autorice naprave u stvari predložak u kanvi, ispiše sve zahvalnice, a onda mentori pobjednika, autora koji su pobjedili u stvari svojim radovima, upiši imena, prezimena i školu i razred da mi ne bi pogriješili. Kako se ove stranice formiraju, samo na brzinu da vam pokažem. Intuitivno, kreiraj stranicu, date naslov, stavit ću proba. Stranica roditelj, ako želite posebno ovdje da vam bude kao glavna mapa, glavna stranica, ostavit ćete ovako da nema stranicu roditelja. Ako želite staviti vašu stranicu kao pod mapu neke, Kliknete na ovu strelicu i ovdje nađete na ovaj način u stvari formirate mape. Još je ovdje jako važno za nacionalnu oznaku kvalitete. Što se tiče ovih izbornika, opet kažem, to je priča za neko drugo predavanje, stvarno pokazati kako se radi na izred platformi zahtjeva dosta vremena. Meni je sad više cilj pokazati vam što u stvari mora imati jedan kvalitetan projekt da bi ga prijavili za nacionalnu oznaku kvalitete i kako to napraviti. Ovdje možete organizirati online meetinge jer EZ platforma ima svoju sobu, Big Button, i imate chat room u koju najčešće zovemo naše učenike, ali jako je važno ovdje gdje su members. Ovdje vi ako želite da vaš projekt dobije bodove za tu oznaku kvalitete, vi morate pozvati i učenike u projekt. Evo ovdje, ovo je stvarna situacija. Mi trenutno u projektu imamo 139 učitelja. Tamo na početku je pisalo 160. To su oni koji su prihvatili poziv, ali nikad nisu radili i u stvari se nikad nisu aktivno uključili onih 21 Učitelja, vidim da ih je trenutno dvoje online, ja sam jedan, još je netko. Imam 186 učenika. Znači, vi bi morali pozvati u projekt učenike, ne sve. Ja po projektu na EZEB pozovem oko 10 do 12 učenika. Za njih obavezno tražim suglasnost i postavljam kao dokaz, jer to su učenici koji mogu ući na ove stranice i vidjeti ih i promatrati. I oni u stvari prezentiraju ostalom razredu, jer mi je nezgodno ako mi je cijeli razred njih 27, 28, sve ih zvat, pa mi je to i puno suglasnosti. Tako da u stvari njih stavljam u prvi plan, oni dalje šire znanja, pokazuju, otvore svoj profil i pokažu što se radilo. Ovdje se može vidjeti lista, znači kad vam gledaju tu prijavu, ovdje se može napraviti eksport u stvari, o, vidite, svih učenika u projektu i onda vi vidite tko je kad zvan i koliko ih ima. Svi su oni tu u stvari nabrojeni. E sad, ja ću se trenutno vratiti u prezentaciju i ja sam vam ovdje samo ću brzo proći. Imate ovu prezentaciju, ja sam vam čak objasnila što vam nisam pokazala kako se uređiva stranica kako se umeću slike, kako se otvaraju ovi online meetings i chat Sve vam je ovdje objašnjeno ako vas zanima. Ako vas baš zanima nešto detaljnije kako se radi na platformi, to se može koji drugi put odraditi ako pokažete interes. Kako se pozivaju članovi? Kad vi pozovete vaše učenike, možete pozvati nove ili ako već ti učenici Sudjeluju u nekim projektima ili su sudjelovali, možete već postojeće pozvati po postojećem accountu. Tako da u stvari ne morate iz početka im raditi nove accounte. I kad vi pozovete vaše učenike, vi možete isprintati takozvani password cards, odnosno na u PDF-u dobijete dokument u kojem vam piše ime prezime učenika koju ste im lozinku stavili kojim je korisničko ime. Ja sam sad ovdje zamaglila da ne vidite te podatke, no stvar je u tome da taj PDF preuzmete i spremite sebi negdje, jer se on ne može više, on se samo jednokratno može preuzeti. Ne možete opet do ovog popisa doći na nikoj način, osim ako ne pišete mailom korisničkoj službi. I naravno, mi ulazimo EZEP Twin Space, kako sam vam pokazala. Učenici ne ulaze na taj način, oni imaju svoju posebnu poveznicu, to je ta. I oni se ustvari logiraju klikom na ovu poveznicu i mogu vidjeti sve što ste vi njima dozvolili da vide. I sada idem na najglavni dio. Znači, mi, vi ste napravili projekt, pridružili ste se, bili ste aktivni, stavili ste te dokaze tog rada, možete stavljati slike, možete stavljati videozapise, možete, ne znam, ugrađivati neke elemente, no stvar je u tome da vaš projekt mora zadovoljiti ovih pet elemenata, kriterija koji su navedeni pod ovim grafičkim oznakama. Znači, ima li vaš e projekt zajedničke ciljeve i zajednički plan? Mislim da to ima svaki e projekt. Koji je cilj, plan, radili smo to, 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 to i to i došli smo do krajnjeg rezultata. Je li završen ili je u posljednjoj fazi? Znači, vi možete prijaviti za nacionalnu oznaku kvalitete, već sad ne morate čekati da učenici završe s aktivnostima 21.6. Zašto? Jer je u završnoj fazi. Vi u vašu prijavu za nacionalnu oznaku kvalitete stavljate poveznice na Twin Space, stavljate poveznice na ove stranice koje sam vam pokazala. Vi njih mijenjate i nadodajete i ta poveznica se u stvari ažurira i vi možete čak u završnoj fazi već predati e, tu prijavu. Ne morate čekati, e, sad ću sve završiti, pa kad sam završila idem sjesti istipka. Zatim je jako važno, jesu li učenici doprinijeli svim aktivnostima projekta? jesu li učenici glavni akteri jesu li oni nešto radili jesu oni izvodili nama su recimo učenici crtali slikali naši su učenici držali vršnjačke edukacije kad su bile te regionovizije te dvije večeri simulacije od songa učenici su bili voditelji koji su najavljivali škole a onda su se i svi škola opet spajali učenici pa su čitali Naša škola je dodijelila dva boda tom radu, četiri, šest, osam, deset bodova smo dijeli. Znači učenici su sve radili, a mi smo tu bili samo u pozadini, vodili smo i pazili da sve bude dobro. Zatim jeste li vi i vaši partneri organizirali zajedničke aktivnosti, to je isto jako važno, i jeste li uzeli obzir pitanja zaštite podataka i autorskih prava. Ako sve ovo ima vaš projekt, spreman je za prijavu za znaku kvalitete. Ako nešto nema, još je vrijeme. Još evo dva i po tjedna nastave, može se još doskočiti, još odraditi koja aktivnost da se pokrije ako nešto slučajno niste napravili. U globalu ocjenjivači vaših prijava i naših projekata dodjelju bodove po nekim kategorijama i moramo, moramo imati minimalne bodove u ovim sljedećim podkriterijima. Znači, koje ste strategije za online suradnju koristili, izbori korištenje alata i autorska prava, e-sigurnost, poštivanje GDPR-a i tako dalje. Znači, sve ovo u stvari ocjenjivači vrednuju na neki način. I evo ga ovdje, imate, vam se sve inače nalazi na Ezepu. Na početku sam vam pokazala gdje samo je samo na engleskom. Vi ovdje možete u stvari čekirati, vidjet je li sve ovo imate upravo ovako kako su vam naslovljeni ovi dijelovi vama glase pitanja u toj prijavi za nacionalnu oznaku kvalitete Prvo vam se zove suradnja između partnerskih škola pa su pitanja nablet aktivnosti suradnje koji nadilaze komunikaciju da li ste surađivali na koje načine uporaba tehnologije, jeste li koristili kako, zašto, koje ste ciljeve postigli sa tehnologijom, pedagoški pristup, da li su učenici preuzimali vodstvo, komunicirali i tako dalje. Znači, da li je uključen u kurikulum itd. I na kraju kaže provjerite sljedeće. Rezultati projekta su prezentirani online. Što hoće kazati? Sve što radite, sve vam mora biti na EZ platformi. Ne možete reći, Uh, to mi je u Facebook grupi projekta, pa je to tamo. Uh, vi sve morate smjestiti na EZEP jer ocjenjivači prolazu sve one stranice koje ste vidjeli i u stvari ocjenjuju kako ste vi to radili. Znači, provjerite jesu li studenti i učenici uključeni u Twin Space. To je ovo zadnje što sam pokazivala. Morate ih pozvat da bi bili uključeni u projekt. Bar jedan dio njih koji su aktivni, koji najviše rade. Da li su svi koraci dokumentirani, planiranje, opis aktivnosti, evaluacija, podatne informacije, utjecaj koji je projekt ima na učenike i nastavnike, na koji morate isto također dokazati, i vi možete u stvari koristiti kontrolni popis da vidite jeste li sve, jeste li sve pokrili. Tu sam vam stavila poveznice, koje možete otvoriti, sve vam se nalazi tu i na toj stranici vam se nalazi znači i ova poveznica, provjerite ispunjava li vaš pred kriterije za oznake kvalitete. Ona je na engleski, no jako se lako, vidite, možete čekirati, staviti sebi da vidite jeste li sve to odradili, no vi ovo možete vrlo lako prevesti i u stvari vidjeti što se tu sve radi, ali to je uglavnom ovo sve što sam vam ja nabrojala. Pokazat ću vam dalje pa ću vam možda biti malo jasnije. Ali evo, poslala sam vam prezentaciju pa da znate da tu imate te jako važne linkove koji će vam pomoći. Ja sam također izvukla, isto kad kliknete na ovo, mogu vam poslije u chat ostaviti poveznicu na ovo. Ja sam izvukla, u stvari kad sam prijavljivala za NQL, sva pitanja koja su postavljena u tom obrazcu. Taj vam se obrazac sastoji od više koraka i imate 30 minuta da ga popunite i da završite s njim. Ako vam prođe malo više vremena, sve vam se gubi, morate iz početka. Zato je savjet da vi prvo e, negdje u vodu, evo ja to u Google vodu radim, ispišete sadržaj, krenete prijaviti i onda samo copy-paste što ste napravili. Ja sam ovdje koristila ISO translator Google proširenja, krome proširenja. Prvo žuto u stvari prijevod, ali sve vam je isto. Znači u prvom dijelu vam objašnjava što, kakav projekt je pogodan za prijavu za nacionalnu znaku kvalitete. Onda vas pita prosječna dob učenika, broj učenika koji su sudjelovali u projektu. Ovdje je najbolje napisati onoliko koliko ste ih podignuli, pozvali na EZEP. Da li je vaš projekt Erasmus ili je samo e-twinning. Onda ide kratki opis. Vi kad opišete kratko, recimo u kratkom opisu imate tisuću znakova, limitirani su vam znakovi. U opisu je tisuću znakova, a u svim ovim ostalim pitanja, pitanjima vam je dvije tisuće znakova da se znate otprilike orijentirati. Kad vi nešto opišete, tražu vas linkove. Prvo vas pitaju ovdje linkovi ili dokumenti kojih nema na ezp u možda, ali su jako važni. I popunite to ovdje. Recimo ja vodim svoju web stranicu o svakom projektu, ja tu stavim link na svoju web stranicu. Pa na primjer tu stavim kurikulum osnovne škole visoka jer mi u kurikulumu su smješteni svi ti projekti što je jako važno da vam projekt bude u kurikulumu da bi dokazali da ste ga integrirali u kurikulum svog nastavnog procesa. Onda ide e, suradnja između e, učitelja, aktivnosti e, koji nadlaze komunikaciju. Znači sad se ovdje sve ono ponavlja što smo malo prije vidjeli i sad vi ovdje istipkate vaš tekst i idu dokaze u obliku linkova. Vas se traži da zalijepite linkove, korištenje tehnologije, kako ste koristili i tako dalje, pedagoški pristup, e, obrazovni ciljevi... E, koje ste sve koristili u vašem radu, znači sve morate objasniti i za sve ovo vas tražu poveznice u obliku linkova. Vi kad preuzmete ovaj dokument, napravite sebi kopiju slobodno ovdje i koristite kao vašu, idite na ovo datoteka, izradi kopiju i vi ovu kopiju preuzmite sebi i koristite za vaše odgovore. E sada, Uh, opet sam na isto kliknula. Uh, sad ću opet otići ovdje. I otići ću na mjesto gdje prijavljujete projekt za e za nacionalnu oznaku kvalitete. Rekli smo da to nije na Twin u Na Twinspace-u vi sređivate, dokumentirate, stavljate materijale, a ovdje gdje e-twinning prijavljujete projekt za oznaku kvalitete. I recimo, Idemo u moji projekti, znači je moji projekti, otvorite taj vaš dokument, recimo kad sam se već uhvatila ovog projekta, nek stoji, i ovdje kliknete i otvori vam se obrazac. Do 36. znači ja sam predala ovaj obrazac, do 36. ja mogu editirati sve unutra, ako mislim da sam nešto zaboravila, da sam krivo napisala, ja mogu ući ovdje i mogu promijeniti. A mogu i vidjeti što sam napravila. Ja ću otići s vama na ovo View Application da vidite kako izgleda ta moja prijava za, ovaj, za nacionalnu oznaku kvalitete ovog projekta. To je ono što sam ja popunila. Popunjavate na hrvatski jezik. Nema veze što piše na engleski jer naša nacionalna služba pregledava prijave za nacionalnu oznaku kvalitete. I to su linkovi koje sam ja stavljala da bi dokazala kolaboraciju, suradnju između partnera škola. Za svaki link vam kaže ukucaj naziv linka pa zalijepi link. I sad kad ja kliknem bilo gdje ovdje, mene će odvesti na EZEP stranicu. Korištenje tehnologije, ovo je ono što sam ja pisala. Nemate puno mjesta za A i za B. Imate po 2000 znakova. Uh, ovdje za i bez zajedno imate 2000 znakova, znači morate biti kratki, sažeti i uh, sve ukratko napisati da bi opravdali, u stvari dali odgovor na sva pitanja. Uh, integracija u kurikulumu, znači pišete na hrvatski i evo ga ovdje su i jeli uh, projekt dobio neke druge nagrade. Znači do 36. ja ovo sve mogu Mijenjati, a ovo je ono što pregledava naša nacionalna služba i dodjeruje nacionalno znaku kvalitete. E, Koje u stvari linkove lijepite? E, kako u stvari lijepite vi dokaze na vaša, evo recimo, sad ću otvoriti da ne budu svi web učionica. Otići ću na Pages. Ja recimo, pišem nacionalno znako kvalitete. I želim, kaže mi zalijepi linkove. Ja želim zalijepiti link da smo, da smo svi zajedno radili na sigurnosti na autorskim pravima. Dođem na tu stranicu gdje sam smjestila gdje su ti dokazi kliknete na nju malo zna biti sporija, pogotovo sad kad krenu prijave za oznaku kvalitete, kad bude prebukirana, zna biti starija. Zato vam je bolje što prije ovo popunit, dok je platforma brža, jer kad se prebukira, kad puno korisnika prijavljuje, bit će vam sporija onih zadnjih 5 dana, bude jako spora. I sad sam ja na toj stranici, tu su ti moji dokazi, samo u adresnoj traci zaplavim desni klik kopiraj, odem tamo i zalijepim. Znači, jednostavno, odete na stranicu koju želite, evo tu sam ja, recimo, um, suradnja s projektnim partnerima, želim tu staviti dokaz, kliknem na tu stranicu, kad se otvori samo ovu poveznicu, gori desni klik, kopiraj, ode tamo i zalijepim. To su ti dokazi koje vi u stvari stavljate. Ovo vam je TwinBoard. Ako ne želite koristiti Padlete, vejklete. Sve ove stranice imaju svoj twin board gdje vi možete postavljati slike, možete postavljati vide, možete tekst, datoteke, znači možete vrlo jednostavno dokaze postavljati tu. I kad ste vi recimo dobili nacionalnu oznaku kvalitete, dobijete poruku na mail sa čestitkom da ste dobili nacionalnu oznaku kvalitete i ona vam se nalazi u notifikacijama vam se pojavi i ona vam se nađe tamo gdje su bile one prijave za nacionalnu oznaku kvalitete. Tada ide sljedeći stupanj, takozvana evropska oznaka kvalitete, koju vi ne prijavljujete. Nitko ne prijavljuje evropsku oznaku kvalitete, već nacionalna služba, svaka nacionalna služba svake zemlje za podršku ističe, prvu trećinu dodjeljenih nacionalnih oznaka kvalitete na temelju sve ocjene kvalitete. Znači, izvoji jednu trećinu najbolje ocijenjenih projekata koji su dobili nacionalnu oznaku kvalitete i postoje još uvijek da taj projekt uključuje najmanje dva partnera koja su dobili nacionalnu oznaku kvalitete i onda automatski ta jedna trećina nakon mjesec-dva dobije i Evropsku oznaku kvalitete. Znači to su recimo jedna trećina najbolje rangiranih projekata koji su dobili nacionalnu oznaku kvalitete i vi tu ne morate ništa raditi. U stvari naša nacionalna služba za podršku dalje obavlja te, te sitne stvarčice i te prijave. A za sve ostale nagrade kao što je Evropska nagrada ili Komet... Postoji javni poziv, pa sami prijavljajte tako želite. Eto, toliko od mene. Nadam se da ste čuli nešto novo. Ako možda niste u e -twiningu, nadam se da sam vas potakla, da se pridružite. Meni je to odlično. Sve što radim na e-twinningu, radim tijekom nastave, izvan nastavnih aktivnosti. Učenici su puno motiviraniji, puno bolji, puno lakše post, u stvari postižem te potrebne ishode svojih predmeta, a predajem inače matematiku i informatiku što mi je jako zgodno jer informatike stvarno ima dosta, no može se bilo koji predmet vrlo lagano ukomponirati u sve twinning projekte. Ako vam nije teško, vrednujte moje predavanje kao jedna poradna informacija. A ja ću sad kad se vratim u sobu stvari vam staviti poveznicu još jednom na ovaj dokument koji samo da se vratim u sobu na dokument u koji možete koristiti kao skicu za ispisivanje sadržaja prijave za nacionalnu znaku kvalitete i u stvari samo vam još moram reći bez obzira što iz vaše škole recimo na jednom projektu radi pet kolega, šest i svi zajedno radite sve aktivnosti zajedno skupa i sve ste rezultate zajedno stvarili. Svatko mora za sebe iz svog položaja napisati prijavu za nacionalnu oznaku kvalitete i isticati što je on napravio. Ne mora svatko sve odraditi, ali svaki pojedinac u stvari prijavljuje svoj dio projekta. Hvala puno. Vidimo se ako ima pitanja slobodno u četu, a ja ću vam postaviti još link na evaluaciju i link na ovaj dokument koji možete slobodno koristiti i ispisivati tekst sadržaja vaše prijave za nacionalnu oznaku kvalitete. I nadam se eto, da ćete i dobiti. Doviđenja svima i hvala još jednom.